dječjem vrtiću Baltazar u Gračacu djeca su provodila vrijeme u prostoru koji nije adekvatan, a ni siguran za njih. Kako bi njihov vrtić postao sretno i veselo mjesto, mališani su mislili da je potrebno neko čudo. Superheroj mi treba. Upravo ste vi postali superheroj ovog mališana. Zahvaljujući pozivima na naš humanitarni broj telefona, prikupili smo sredstva za didaktičke igračke i omogućili sretnije djetinjstvo ovom dječaku i njegovim prijateljima u vrtiću. Namještem smo opremili naše centre za igru. To su centri frizera, kuhinje, kutić gradnje. Dječji vrtić Baltazar sada je šareno, veselo mjesto za djecu s puno igračaka koje ih uveseljavaju. Naš mali prijatelj posebno se razveselio kuhinji u kojoj priprema razna jela. Kuhan, picu, gulaš, kuhan, meso. Smijeh i pjesma sada odzvanjaju ovim vrtićem. Nazovite naš humanitarni broj telefona. Samo zajedno možemo djeci omogućiti veselo i sretno djetinjstvo.